promijeniti u Hrvatskoj neke stvari, jer znamo svi da ovdje puno toga ne valja i da bi puno toga trebalo promijeniti. Nažalost, svi govore o promjenama, ali da se ništa ne promijeni. A ja se nadam da će ova ekipa biti voljna da se neke stvari stvarno promijene i da krenemo malo na bolje i da nam bude svima bolje i da naša djeca ne odlaze iz Hrvatske, nego da ostanu ovdje i da pokušaju mijenjati i popravljati i napraviti da Hrvatska bude onakva kakva je bila i kakav je san bio onih koji su dali živote da bi mi danas živjeli u slobodnoj Hrvatskoj. Toliko od mene, ako ima neko pitanje, izvolite. Sada će nam se kratko obratiti.